Akademija primijenjenih umjetnosti u Rijeci ove godine slavi 10. obljetnicu. Prvo desetljeće rada bit će obilježeno u ponedjeljak izložbom likovnih radova. Nastavna i umjetnička aktivnost Akademije posljednjih 5 godina odvija se na sveučilišnom kampusu u obnovljenoj zgradi bivše vojarne na Trsatu kroz 2 odsjeka i nekoliko katedri. Mi smo narasli od nekih 13 profesora, docenata, asistenata u stalnom radnom odnosu na sada 47 ukupno zaposlenih na ovoj instituciji. Mi smo u zadnje vrijeme prošli sve reakreditacije. Mislim da smo dokazali ispravnost odluke da se to osnuje. Prioriteti Akademije usmjereni su prema stalnom unapređivanju postojećih odsjeka, a u planu je izrada prijedloga programa preddiplomskog i diplomskog studija vizualne komunikacije i grafičkog dizajna. Također, Akademiji je važno i učešće u lokalnoj zajednici. Veliki potencijal za studente vide u suradnji s kazalištem Lutaka, istaknuo je dekan Butković. Oni su naš direktni interes. Svaćate. Zamislite, imate primijenjeni studij primijenjenih umjetnosti, a da naši studenti izlaze van, a da o tom prostoru lutkarstva, razvoja tog prostora ne znaju ama baš ništa i nemaju priliku u nijednoj radionici vidjeti kako se to radi. Osim studentima, kojih je nešto manje od 300, Akademija primijenjenih umjetnosti kroz programe cjeloživotnog obrazovanja mogućnost nadogradnje umjetničkih znanja i vještina nudi i široj zajednici. Verificirana su 4 programa, od kojih u veljači 2016. pokreću 2. Tonsko i kolorističko slikarstvo pod vodstvom Ksenije Mogin te Terakota, osnovni program keramike pod mentorstvom Dražena Vitolovića. Dakle, u veljači, ožujak i travanj će trajati cjeloživotni programi, znači za sve građane zainteresirane u naravno u poslijepodnevnim satima. Oba programa će trajati otprilike dva mjeseca, nekoliko sati tjedno. Upisna kvota po programu je 10 do 12 osoba, a preduvjet za upis je završena osnovna škola. U upisninu, koja iznosi 1200 kuna, uključeni su materijali i sva potrebna likovna oprema, te je certificirana potvrda o završenom programu.